Zakovlju održana 6. sjednica općinskog vijeća. Grad Zaprešić dobit će 3. po redu AVD uređaj na svome području. Započela izgradnja projekta Rail Ride u Brdovcu. Općina Marija Gorica priprema dokumentaciju za uređenje pročelja crkve Blažene Djevice Marije. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Održana je 6. sjednica općinskog vijeća općine Jakovlje. Nakon što je utvrđeno da je na istoj prisutan dovoljan broj vijećnika za donošenjem pravovaljanih odluka, predložen je dnevni red s nultom točkom usvajanja skraćenog zapisnika s 5. sjednice. Nakon što je na 6. sjednici općinskog vijeća općine Jakovlje usvojen skraćeni zapisnik s 5. sjednice održane 22. prosinca 2021. godine, uslijedila je prva točka, aktualni sat. Redovna sjednica općinskog vijeća ovog puta održana je u novom prostoru. Potkrov je zgrade primarne zdravstvene zaštite kojeg smo uredili u skopu projekta Zajednica za sve nas. Trenutno u ovom prostoru se odvijaju radionice, likovne, znači plesne, sportske, medijske i informatičke. Načelnica je u sklopu sjednice općinskom vijeću prenijela redovni izvještaj u kojem je najavila, odnosno utvrdila, nova ulaganja i gospodarske djelatnosti. Na svakoj sjednici ja uvijek izvijestim vijećnike o onome što se radilo u proteklom razdoblju, ali isto tako ono što namjeravamo raditi u narednim razdobljima. Ono što je evo sad aktualno je to da ćemo otvoriti javne natječaje za izbor izvođača za asfaltiranje, odnosno rekonstrukciju nerazvrstane ceste, to je u Kraljevom vrhu, ulica Marka Šimunića. Zna se da općina veliku pozornost polaže ekologiji, međutim načelnica je na sjednici iznijela podatak da skoro 130 mještana nije bilo iskazano u sustavu Ekoflora. Znači nisu plaćali tu javnu uslugu i vjerojatno su evo taj otpad završio negdje gdje ne bi trebao. Na ovaj način evo ispravit će se ta pogreška i ti mještani će dobiti isto kante da će moći pravilno odvajati taj otpad. Općina Jakovlje najavila je i natječaj za društvene prostore u svom vlasništvu na koji će se moći javiti udruge i prostorima se koristiti. Prilikom revizije poslovanja općine Jakovlje uočeno je da nismo imali sklopljene ugovore, znači sa našim udrugama koje koriste naše prostore i na taj način ćemo ispraviti taj nedostatak. Negdje do kraja možda ožujka ćemo objaviti javni poziv gdje će se svaka udruga javiti na natječaj kako bi koristila evo prostor u kojem i sada djeluje ili možda neki drugi prostor koji je adekvatniji. Na sjednici je potvrđen i izabran savjet mladih, usvojena je odluka o odlaganju komunalnog otpada, najavljeno da pravilnim odlaganjem miješanog komunalnog otpada ne bi trebalo biti, te da će usluga čak i pojeftiniti. Na kraju krajeva, dobra je odluka da općina svojim mještanima koji plaćaju komunalnu i grobnu naknadu nastavlja plaćati poštarinu. Zavod za hitnu medicinu Zagrebačke županije u suradnji sa Zaprešićem priprema postavljanje novog automatskog vanjskog defibrilatora na području grada. Ovo će biti već 3. postavljeni AVD uređaj u Zaprešiću, čime su pokrivene neke od najfrekventnijih lokacija u gradu. Grad Zaprešić u prijašnjim je godinama na dvije lokacije na svome području postavio automatske vanjske defibrilatore. Kao i najavljeni 3. uređaj, svi su postavljeni na frekventnim lokacijama kako bi bili na dispoziciji građanima u slučaju potrebe pružanja prve pomoći. Automatski vanjski defibrilator je uređaj koji čija je namjena spašavanje, odnosno ljudskih života, odnosno omogućavanje da pacijent preživi do dolaska vozila hitne medicinske pomoći i liječničkog tima. Konkretno na Trgu doktora Franje Tuđmana imamo jedan, na Šetnici drugi i sada uz pomoć Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije postavit ćemo i 3. na još jednoj frekventnoj lokaciji, a to je Tržnica. Na području županije AVD-i su postavljeni u svim gradovima, a njihova velika prednost je da putem njih pomoć u nesrećenima mogu pružiti laici bez medicinskog znanja te tako spasiti život. Mi u svim gradovima imamo najmanje jedan uređaj, u nekima imamo i više. Gradovi su neki i sami kupovali, neke ustanove kupuju taj automatski defibrilator koji u principu samo pokazuje dakle, njegovu svrsishodnost. Na kraju valja i naglasiti kako je prošle godine Zagrebačka županija obučila preko 1150 ljudi za korištenje defibrilatora, a s tim programom nastavit će i dalje.
Započela je izgradnja 9,8 milijuna kuna vrijedne biciklističke staze Rail Ride u općini Brdovec. Planirana biciklistička staza bit će ukupne duljine od 7 km i protezat će se južnom stranom željezničke pruge od željezničkog stajališta Sutla do željezničkog stajališta Brdovec. Posljednjih dana vremenske prilike bile su naklonjene, stoga je započela izgradnja biciklističke staze Rail Ride, pomoću koje će stanovnici Brdovca već početkom ljeta moći na posve siguran način stići s jednog na drugi kraj općine. Evo i naše komunalno poduzeće su priključili tome da taj okoliš oko biciklističke staze se uređuje, da se vozimo po jednom okruženju koje je prihvatljivo i koje je lijepo i ono, ja bih rekao, atraktivno. Znači, biciklistička staza kreće, rokovi su relativno kratki, treba do 6. mjeseca sve završiti. Ja sam siguran da uz ovog izvođača koji je, da će to stvarno tako i biti. Trasa nove biciklističke prometnice Rail Ride biti će širine 2,5 metra te sadržavati 10 odmorišta za bicikle, a uz lijepu prirodu uz trasu će se naći i neki zanimljivi sadržaj. I bit će ljepota danas sutra biciklističke staze koje ide i uz prugu, ali i uz naselje, stanica Savski Marof, pokupi tamo ljude, da će se vidjeti priroda, da će i prolaziti pokraj arheološkog nalazišta, znači ne kroz njega, nego pokraj. Ja se nadam da će danas sutra i ono oživiti, pa da onda ljudi mogu stati, da imaju jednu pauzu na arheološkom nalazištu. Sve to skupa treba pokupiti. Podsjetimo, općina je za stazu Rail Ride dobila 7,7 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Kohezijskog fonda Europske unije, dok će 2,1 milijun uložiti sami. Izgradnja ove staze početak je i dio još jednog većeg projekta, a to je zeleno-mobilni Brdovec. Općina Marija Gorica priprema dokumentaciju za prijavu projekta uređenja pročelja župne crkve na natječaj Ministarstva kulture. Kako župna crkva u Mariji Gorici ne bi vizurom nimalo zaostala za Novim Goričkim trgom, općina je započela predradnje kako bi se pročelje crkve nanovo obojilo. Vlaga i vremenske prilike tokom godina su učinile svoje, te je na pročelju župne crkve u Mariji Gorici izvorno žutu gotovo u potpunosti zamijenila crna boja. Novi Gorički trg tako će uskoro krasiti i novo obnovljeno pročelje crkve. Prijavit ćemo na Ministarstvo kulture projekt uređenja pročelja crkve, znači farbanje, jer vidite sami da je ona dobila flekove izvana, a obzirom da bude sad lijepi Gorički trg, bilo bi šteta ostaviti da se to ne preboja. Znači, napravljena ona sanacija temelja, prisjetimo se, sve išlo iz crkve van, oltar se uredio, orgulje su se uredile, ovo je nekakvi finiš uređenja župne crkve. Pa je, još ima nešto kućišta, to mi je danas baš prije ovoga veličasni dao informaciju, da još ima jedan dio kućišta na orguljama koje treba do kraja urediti, ali ovoga, malo po malo, s obzirom kak je bila naša crkva ruševna, i to samo govori da je crkva doista kvalitetno obnovljena, jer sad nije doživjela nikakvo oštećenje kod potresa. Gorički trg će nakon ovih intervencija definitivno postati središnje mjesto za okupljanje, a mještani će uskoro imati mnogo oku ugodniji pogled. Da, to je jedna cjelina koja je nerazdvojiva. Ja stalno govorim da je to mora biti jedno lijepo mjesto dostojno za okupljanje svih građana općine Marija Gorica, a i šire. I ja stalno govorim, jedan trokut koji je sad zatvoren u Mariji Gorici, to govorim od prvog dana kad sam stupila kao načelnica općine Marija Gorica, da crkva, općina i škola mora uvijek surađivati, i to mi tome težimo i to kod nas doista funkcionira. Uređenjem trga i crkve sinergija ovih institucija još je dodatno osnažena, a novo uređeni trg bit će na korist svima. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme s izmjenama na oblake i sunčanih perioda. Jutarnje temperature kretat će se oko -1 stupanj, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba biti oko 9 stupnjeva, te Zaprešića, Velike Gorice i Krapine oko 8 stupnjeva Celzijusa.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Gledajte nas još večeras u Zapadnom dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav!